neke projekte smo proveli, drugi su pri kraju, neke nove projekte smo osmislili za budući mandat. Svi ti projekti su u funkciji vizije razvoja, naše vizije razvoja grada Ogulina, koja je da će Ogulin postati razvijen grad u kom će mještani, stanovnici moći osigurati sebi, svoje obitelji, egzistenciju. Još ću spomenuti tu da smo u našem mandatu povećali, poboljšali transparentnost gradske uprave, što je bilo jedno od naših predizbornih obećanja. To nije samo naše mišljenje, već i mišljenje neovisnih institucija, kao što je Institut za javne financije i Ured povjerenice za informiranje. Vidljivo je da kontinuirano informiramo javnost putem lokalnih medija, putem društvenih mreža. Poboljšali smo komunikaciju s građanima, sve je to bio dio našeg predizbornog programa 2017. godine. Otvoreni smo za građane, mogu nas kontaktirati na ulici, mogu nas doći kod nas u ured. Otvoreni smo za komunikaciju putem društvenih mreža. To smo činili u prošlosti, to ćemo činiti i u budućnosti u mandatu koji slijedi. Još bih se na kraju samo zahvalio gradonačelniku koji me kandidirao za svog zamjenika i gradskom odboru SDP-a koji je to jednoglasno potvrdio. I evo još jedanput se zahvaljujem vama mediji što ste došli kao i svima danas koji su mi ovdje došli izraziti potporu. Hvala.